Javila naša Sanja iz Osijeka. Nadam se da ćemo ovaj put imati više sreće. Sanja, još jednom dobro jutro. Više sreće sa višeg mjesta. Dobro jutro. Evo pozdrav iz nizine, ali i s visine. Ne znam, imate li dojam koliko je lijep Osijek? I kada je riječ o vremenu i kada je riječ o ovoj nizini i širini, Osijek se proteže na 174 četvornih kilometara. Mi to dijelom vidimo zahvaljujući tome što smo na visini od 60 metara jednoj od najvećih zgrada, najviših zgrada u Osječkom Eurodomu. Pogledat ćemo danas prema Mađarskoj zbog toga što u Mađarskoj se slavi najveći praznik mađarski, blagdan Svetoga Stjepana, mađarskog kralja i utemeljitelja mađarske države. 10.000 pripadnika mađarske nacionalne manjine u Slavoniji i Baranji i oni proslavljaju kralja. Vrlo svečano je bilo u Koroku, a danas će se slaviti u Dalj planini u crkvi koja nosi ime Svetoga Stjepana. Turistički vodiči koji vode turiste po Osijeku pričaju brojne priče o zajedničkoj povijesti Hrvata i Mađara. S nama je Tin Kovačević, znači Tin Kovačević, Tin Kovačić, koji će jednu od tih priča ispričati. Dobro jutro vama i gledateljima. Pa svakako, veze Mađara i Osijeka seže od prvog spomena imena grada Osijek 1196. A izdvojit ćemo jednu zanimljivu, kada ste već spomenuli Korođ, odakle ime naselju Korođ, po velikaškoj ugarskoj obitelji Korođ, koji su vladali ovim područjima, pa tako i samim gradom Osijekom od sredine 14. stoljeća sve do izumiranja Loze 1472. godine. I kako su vladali? Možemo reći da su zaista bili dobri gospodari, mnogo su gradili, mnogo su ulagali u razvoj grada, tako da se to smatra jednim od zlatnih razdoblja našeg grada. I to se prijateljstvo, veze nastavljaju? Tako je, apsolutno. To se veze nastavljaju i možemo reći krenule su se u 20. stoljeću prijateljstvom između Pečuha i Osijeka 1973. godine. Danas kao da i nema granice između Mađarske i Hrvatske, što ovdje baš i nema ograde. Mi ćemo sa oblaka vrlo brzo sići dolje na zemlju kako bih vas uvjerili da su sasvim na kraju pripreme najvećih festivala za djecu u kontinentalnom dijelu Hrvatske, koje se već desetljeće organizira ovdje u Osijeku, Zemlju bez granica. A mi ćemo sada do Osijeka, tamo nas očekuje naša Sanja, i kreće festival Zemlja bez granica. Koji po redu već? 10. festival, dobro vam jutro, dobar dan. Evo, čim se dođe u Brezu, čim se dođe u Zemlju bez granice, postane se dio ekipe. Dobro vam jutro svima. Puno je onih koji su Zemlju bez granica pripremali, a mi ćemo danas čuti što je sve pripremljeno. S nama su Ivana. Dobro jutro, Ivana. Dobro jutro svima vama. Vlatka. Dobro jutro. I Suzana. Dobro jutro. 10 godina osječki mališani odrastaju u Zemlju bez granica i postaju bolji ljudi. Brojne su radionice. Prva je vijest da još uvijek mjesta ima unatoč velikom zanimanju. Upravo tako, još uvijek se do kraja tjedna mogu Osjećani uključiti od neke od radionica. Evo, izdvojit ćemo neke poput Zadihana štafeta, Hostese prirodom odjevene, Zvukovi zemlje, Slušaj kako zemlja svira. Tu su igraonice za predškolce. Najbolje posjetiti našu web stranicu www.zemljabezgranica.com i vidjeti uopće koliko ima slobodnih mjesta, koje su to radionice, i tamo je online prijavnica putem koje se moguće prijaviti. Vlatka će djecu u svojoj radionici učiti kako je važno čuvati prirodu. Tako je, u radionici koju radim zajedno sa kolegicama radimo jedan veliki vulkan koji se bori protiv zagađenja i koji se na kraju naljuti i pročisti cijelu zemlju i dozvoli zemlju da konačno prodiše. Vlatka iz Osijeka, zato je s nama, međutim, voditelji radionice dolaze iz cijeloga svijeta. Je, tako je. U stvari, ja bih prvo rekla da osječki radni svemir jednu novu povijest piše jer zemlja diše. A disaće je zajedno 25 radionica, preko 30 umjetnika, nastavnika, profesora i 5 zemalja. U ovoj godine dolazi nam Španjolska, dolazi nam Mađarska, Italija, Slovenija i Njemačka. Koliko je djece odraslo uz Zemlju bez granica?
Pa ja mislim da je odraslo nekoliko desetak tisuća djece, ako ne i više. To su djeca iz Osijeka, okolice i naravno djeca iz Vukovara, djeca iz naše županije. A naravno imali smo i nekoliko posjetitelja iz drugih županija, Zagreba, Dalmacije, Istre i tako. I vi ste u Osijek došli iz Zadra i Osijek vas je osvojio i vi ste njega osvojili. Ja mislim da je Osijek jedan nevjerojatan, kreativan grad koji ima jako puno potencijala, a on je vidljiv u ovom stvaranju, evo, oko nas, gdje sjedimo, i mislim da je to jedna vrijednost velika. Djeca će zauzeti cijeli Osijek. Mi smo ovdje u sjedištu, u Brezi. Mi smo ovdje u sjedištu, dakle, odbrojavamo lagano nekoliko još dana do našeg velikog finala, kada će kroz 25 radionica, 6 igraonica, stotine djece grada Osijeka stvoriti jedan najčudniji grad na svijetu, odnosno zemlju koja nema granica, koja je zemlja po njihovoj mjeri, po njihovoj mašti. I bavit ćemo se, igrat ćemo se, proučavat ćemo kako to zemlja diše. Što je to vrijedno što ne smijemo zaboraviti, a ostavljamo drugim generacijama i naprosto ovu prekrasnu plavu planetu. Veselo će biti već za vikend, dođite. Možete naučiti i štulati, i pjevati, i slikati, i svirati, i pisati. Šarovirati, praviti neke instalacije. Evo vidite, tamo je jedan mali prašić leti već danas. Dakle, stvarno, ovo je zemlja gdje možete naučiti jako puno o prirodi. Možete naučiti biti hostesa, napraviti jednu neobičnu haljinu, nosivu, naravno, od prirodnih materijala. A da zemlja bez granica nema granica, govori i vaš slučaj. Vi ćete zemlju bez granica probati ustrojiti kao što ste to učinili prije 10 godina u Osijeku u Australiji. Pa mi, ne samo da bi mi to radili u Australiji, mi bi to radili u Pazinu, mi bi to radili u Splitu, a radili bi u Njemačkoj, Irskoj. Dakle, ja ne vidim da ni jedna zemlja na svijetu nema prostora za ovako nešto, za umjetnike, ljude, dobre volje, i vjerujem da ćemo mi to i napraviti. Dobrodošli u Osijek.